Još jednom dobar dan svima. Troškovi života, prosječni troškovi života u zadnje dvije godine u Hrvatskoj narasli su minimalno 400 eura. Vlada, po ovome što se može vidjeti, planira prosječno povećanje plaća za otprilike 60 eura. Dakle, gotovo 10 puta manje nego što su narasli troškovi života. I sad ide dodatak. Oni to planiraju tek tamo iduće godine. A znate, ono, u TV prodajama nije to sve. Dakle, sad već na ljeto, prije tog povećanja plaća, namjeravaju se dignuti cijene goriva, ukinuti marže, što znači da će doći do poskupljenja cijena goriva, pa do novih rasta cijena proizvoda. I ni to nije sve. Ono što vlada planira kroz ovo povećanje je odrediti dio plaće, bruto, u kojem se neće uzimati za mirovinski stup. Što znači da će davanja za mirovinski stup, za mirovine, biti manji, pa će proračunska rupa za mirovinu biti veća, što će u konačnici opet sve to platiti građani, a dugoročno će im mirovine biti manje. Pa da sažmete, plaće će nam rasti malo ili nimalo, a mirovine će biti manje. E to je ta financijska akrobacija navodnih povećanja plaće od strane vlade. Što se tiče njihovog obećanja, kako oni vole reći, kako je to rekao predsjednik vlade, nama je u cilju da ljudi osjete rast plaća. Ovo nije način. Uostalom, vlada kojoj je stalo do rasta plaća neće izdati 120.000 dozvola za uvoz radnih, za novi radnike. Jer se zna, ako je ponuda veća, da će vam i plaća stagnirati. A uostalom, način na koji su se oni počeli odnositi prema ljudima za koje su dali radne dozvole je sve samo ne čovječan. A i to ste mogli vidjeti danas, do danas u javnosti. I s tim bi se trebali posebno pozabaviti. U konačnici, vlada daje mrvice sa stola i da nije tragično, bilo bi komično. Priča o epohalnim promjenama, o epohalnim reformama koje nemaju veze s vezom. Ako vi želite napraviti da vama stvarno plaće u Hrvatskoj rastu, onda ćete ulagati u gospodarstvo. Onda ćete riješiti administrativno okružje državne i javne uprave. Onda ćete olakšati administrativne barijere. Onda ćete poboljšati investicijsku klimu. Onda ćete napraviti reformu pravosuđa. I niz drugih stvari koje trebate napraviti da biste dobili direktne investicije, da biste privukli industriju Hrvatsku. A ne da mi proizvodimo proizvode niske vrijednosti. A neka druga industrija, prerađivačka industrija, na konto naših sirovina stvara proizvode visoke dodane vrijednosti i zarađuje na nama. To se treba promijeniti u Hrvatskoj. A ako stvarno žele povećati plaće radnika, pa da to ljudi koji su zaposleni u Hrvatskoj stvarno osjete, da to osjete umirovljenici, mi smo im više puta rekli, barem tri stvari. Smanjite porez na dohodak s 20 na 15%. Ljudi će osjetiti to. I to neće biti 60 eura. To će biti puno više. Indeksirajte najniže mirovine po inflaciji. Pa će ljudima stvarno rasti mirovine. A neće im biti manje na konto ovih financijskih akrobacija koje sada vlada predlaže. Napravite isto tako davanja, dječje doplatke, da budu fiksni, jednaki, pravedni za sve, po djetetu. Pa će onda tročlana obitelj, odnosno obitelj sa troje djece, imati samo na konto toga 350 eura mjesečno veću plaću. Je li oni za ovo imaju novaca? Imaju. Zato što nisu regulirali cijene, nisu kontrolirali cijene. Zato što je postojao lov u mutnom zadnje dvije godine. Država je samo u zadnjih godinu i pol dana godišnje
dobivala 3,5 milijarde eura više kroz poreze. Imaju novaca. Zašto se onda okreću prema gradovima? Zašto ne riješe sve one katastrofalne rupe u zdravstvu koje postoje? Zašto puštaju mešetarima, kradljivcima, lopovima, korumpiranim ljudima da zarađuju na smrti i na bolesti ljudi, što ste mogli vidjeti zadnjih tjedan, dva dana? To su načini kako će rasti ljudima plaće u Hrvatskoj, a ne ovo.